Danas ćemo pričati o prirodnim lijekovima kod bolova u leđima. Može to biti bolovi u zglobovima. Prvo ćemo spomenuti jedan recept koji je dobar, pokazao se kao dobar, gdje pijemo jedan čaj sa suhim voćem. Suhe šljive, smokve i kajsije. Može se napraviti veoma zdrav čaj, ali i ukusan. Tako da bi mogao biti od velike pomoći kod bolova u kičmi. Jer je dokazano da smokve, šljive i kajsije u sušenom obliku pospješuju regeneraciju tkiva, koje kičmu čine jačom. Ukoliko se od ovih voćki napravi i čaj koji će se redovno svako veće konzumirati, prštenovi će vremenom sami doći na svoja prirodna mjesta bez nekih posebnih terapija. Iako ćemo mi spomenuti ovdje još neke recepte, jer kretanje zna se da je osnova za jake kosti, pa tako i prštenove. A sada, povodom ovog recepta, uzet ćemo 5 suhih šljiva, jednu suhu kajsiju i jednu suhu smokvu. To će biti odličan lijek za bolove u kičmi. Potrebno je ove voćke potopiti u vodu koja će da proključa, kao da pravimo čaj. Prekrijemo da odstoji oko 2 sata, procijedimo i uživamo u ovom zdravom napitku. Ovdje imamo spremno ovo o čemu sam već govorio, suha smokva, kajsija i suhe šljive bez košpe. Njih ćemo sipati u ovu posudu, može i džezvan, bilo koja posuda, da prokuha. Kad prokuha, ostavit ćemo 2 sata poklopljeno, evo ovako, da odstoji. Kad odstoji 2 sata, onda ćemo da popijemo tu vodu. Međutim, ja ne vidim razloga da se i ne pojede ovo što je sad ostalo u ovoj džezvi. Dobro, takav je recept, pa idemo dalje. Imamo drugi recept gdje se radi o oblogama. Obloge su krompira i crnog luka. Treba da izrežemo na ovako komadiće i da stavljamo na bolna mjesta, na kičmu. Evo ovako. Znači, ovu oblogu stavimo na kičmu. Uzmemo ovaj luk crni, isto tako ovo sve izrežemo, odvojit ćemo ove krajeve, one nam ne trebaju, i onda idemo ovako. Evo, možemo naizmjenično stavljati jedan red luka, red ovoga, a možemo posebno, znači ujutro ćemo staviti krompir na bolna mjesta, zglobove, kičmu, a dok možemo naveče uraditi, ovo je potrebno da stoji 2 sata, i crni luk, ovako. Tako da
imamo tu kombinaciju, pa koja bude volja, tu ćemo nastaviti koristiti. Iako jedno i drugo izvlači ne samo uboje, izvlači i bolove, otekline, ako je otečeno mjesto zglob, kičma, tu će nas spasiti ova obloga. Ima još jedna obloga, tu nisam sad ovdje donio, radi se o glini. Uzme se glina, nakvasi se pola voda, pola sirće jabukovo domaći i napravi se smjesa kao za hljeb. I tom smjesom namažemo komplet kičmu i malo širije prema plečkama do kraja. Od prvog do zadnjeg pršljenja. I to treba da stoji i to tako 2 sata jednom dnevno. Tako da ove dvije kombinacije sa kombinacijom obloga od gline sigurno će nešto od ovoga pomoći. Sve ovo što nabrajam nije samo za kičmu. To je dobro i za zglobove i bilo gdje da je bolno mjesto otečeno ili uboj neki. To sve izvlači. Krompir i crni luk su ljekoviti, jer krompir je prirodni lijek za bolove najviše u donjem dijelu leđa, a odličan je i u smanjivanju otoka. Kao i kada je temperatura na tom mjestu prisutna, on izvlači. A krompir podstiče relaksaciju mišića, a samim tim ubrzava je njihov rad, a na mjesto na koje djeluje zadržavat će toplotu, što će u tom trenutku biti veoma ugodno za osobu koja trpi bolove. Za to vrijeme dok krompir djeluje, možemo znači staviti zajedno i luk uz krompir. Onda bi luk za to vrijeme podsticao cirkulaciju, što bi bilo odlično i utjecalo bi na samu pokretljivost. Jer velike količine sumpora nalazi se u crnom luku. Lijek možemo znači napraviti ovako, a možemo i samljeti krompir i luk zajedno samljeti, usitniti i pomiješati. Te možemo dodati i malo soli, sasvim malo, u tankom sloju stavljati na bolno mjesto. Prekrijemo sterilnom gazom i onda tako ostavimo da djeluje bar 2 sata, a preporuka je tokom cijele noći ko može izdržati. Ako fino to sve postaviš, umotaš da ne može ispast, tu malo treba i malo neke vježbe da se to ne uhoda čovjek. To će se raditi sve dok ne bude lakši. Znači svaku noć, neko će danju, neko noću. Kako je kome lakši. Ko ima vremena. Eto toliko kod bolova u kičmi, zglobovima, upala, temperatura, tako dalje. Imamo tu i bijeli luk. Potrebno je uzeti, evo sad na primjer ovdje ima 10 ovih češnjeva koji će se u ulju ispržit i sitnit i onda se stavljaju na bolno mjesto na kičmu, zglobove i tako da držimo oko 3 sata svaki dan. Za mjesec dana kažu da ćemo biti kao novi. Pa eto, evo bijeli luk je tu, češnjak, možemo probati s ovim krompirom, lukom, evo tu je ovaj čaj u kombinaciji s ovim. Znači ovo pijemo, ovo stavljamo kao obloge ili glinu, pa probat glinu, probat ovo, nešto će da uspije.
za to vrijeme pijemo ovaj čaj. Eto toliko, pa čujemo se opet sutra ako Bog da.